Hvala vam svima na dolasku i na interesu. Također zahvaljujem se gradonačelniku Tomaševiću i njegovim suradnicima i cijelom timu na vrlo brzom prihvaćanju termina sastanka. Odradili smo prvi sastanak u ovom sastavu, znači tim sa strane ministarstva, tim sa strane grada, od mog stupanja na dužnost. Ja bih rekao da je ovo bio jedan, s jedne strane, vrlo, vrlo operativan sastanak, a s druge strane i simboličan. Raspravljali smo o vrlo, vrlo konkretnim pitanjima, nekoliko konkretnih pitanja, gdje smo pristupili odmah rješavanju, s druge strane i dogovorili smo se način, konkretan način suradnje i komunikacije u narednom periodu. Vrlo konkretna, redovita sastajanja i ono što mislim da nam svima skupa treba biti cilj, da na svakom od sljedećih sastanaka je jedan dio tema o kojima smo raspravljali, više ne budu tema, odnosno budu riješena prepreka. Mislim da je današnja komunikacija, današnja rasprava, današnji razgovor bio vrlo konkretan i definitivno u duhu suradnje, kako sam i pozvao sve dionike ovog procesa. Još jednom zahvaljujem se gradonačelniku i cijelom njegovom timu. Mi smo danas došli sa tako u širokom sastavu, ajmo to tako reći, cijela momčad, s jedne i s druge strane, i sa strane ministarstva graditeljstva i sa strane grada Zagreba, jer smo isto tako htjeli strateški definirati neke teme i onda da se na operativnoj razini one rješavaju od strane širokog kruga ljudi iz različitih gradskih ureda i od strane ministarstva vezano za obnovu i privatnih zgrada i javnih zgrada nakon potresa. Znači, neke od tema o kojima smo razgovarali su bile naravno dinamika obnove, što se tiče konstrukcijske obnove, što se tiče nekonstrukcijske obnove privatnih zgrada, zatim dinamika povlačenja sastava iz Fonda solidarnosti za obnovu javnih zgrada, posebice imajući na umu da bi se taj rok, kao što znate, i formalno treba uskoro produžiti za Fond solidarnosti. S treće strane smo razgovarali o temama kao što su privremeni smještaj za građane kojima kreće konstrukcijska obnova na način da oni ne mogu za vrijeme radova boraviti u tim objektima. Dotakli smo se isto tako i teme vezano za odlagalište građevinskog materijala, s obzirom da, kao što znate, Gradska skupština uskoro, to jest nedavno, usvojila i lokaciju vezano za recikliranje, odnosno obradu građevinskog materijala koji nastaje zbog obnove od potresa, i to će biti tamo pored lokacije Dioki, to je pročistač otpadnih voda, tako da tu smo definirali neke korake da se to konačno operacionalizira, budući da su trenutni kapaciteti koji su na Kuštcu apsolutno prenakrcani i tu se nastavljaju. Evo, to su neke teme, dogovorili smo se, kao što je ministar rekao, da strukturiramo komunikaciju i da je napravimo sustavno, tako da jednom tjedno će biti u petak svaki sastanci između ministarstva i grada Zagreba, sve vezano za obnovu privatnih zgrada i javnih zgrada na potresa, a onda ćemo se tim sastancima po mi na ovoj razini priključiti po potrebi, ali svakako jednom obavljamo. Pa ono što je sigurno da takvom dinamikom naši sugrađani nisu zadovoljni, bilo to u ožujku, bila prva kuća u ožujku ili u travnju, svakako nisu zadovoljni. Ono što, čime smo se mi danas bavili i čime ćemo se baviti u sljedećem periodu je da tu dinamiku ubrzamo, s druge strane sad definitivno počimaju aktivnosti sa značajno većeg broja i projektiranja i gradnje. Mi ćemo imati tijekom travnja prve početke gradnje nekoliko objekata. S druge strane imamo 30 objekata trenutno u projektiranju, tako da i u narednim mjesecima će biti i natječaj za izvođenje radova. Definitivno u periodu koji je pred nama će se dinamika intenzivirati i počet će se vidjeti ono što građani od nas očekuju, a to je da se gradilišta otvaraju i da se gradilišta završavaju. Tijekom travnja će početi, ne mogu sad reći da li početkom, ali tijekom travnja će početi, osim gradnje jedne zamjenske kuće, počet će i simbolično i prva gradnja, odnosno konstrukcijska obnova više stambene jedne zgrade. Neće se dogoditi da travanj postane svibanj? Pa, ja vjerujem da neće.
Pa dobro, mislim da svi već rekli više puta, svi politički akteri u ovoj državi, da niko ne može biti zadovoljan sa dinamikom obnove i zato smo i danas imali sastanak da se to promijeni. Ja ću ponoviti da grad Zagreb je osigurao prema zakonu obnove za sufinanciranje obnove privatnih zgrada još prošle godine nekakvih 80 milijuna kuna koje uopće skoro nisu potrošene. A ove godine smo optimistični, pa smo sada osigurali čini 160 milijuna kuna da sufinanciramo obnovu privatnih zgrada, 80% financira država, 20% grad Zagreb. I tako da u tom smislu, evo, znate kakva je financijska situacija, ali dalje smo optimistični da će to konačno krenuti.